Slušate podcast Hrvatskog savjeta za zelenu gradnju nastao u sklopu projekta Top Clever. Projekt je sufinanciran Europskim LIFE programom i Uredom za udruge Vlade Republike Hrvatske. U današnjoj epizodi podcasta razgovaramo sa stručnjakinjom Tanjom Banaj, pa možete li nam se za početak predstaviti i reći nam nešto više o sebi? Može, dobar dan. Moje ime je Tanja Banaj. Krenula bi od početka svog obrazovanja nekako. Odrasla sam u Karlovcu i završila sam tamo srednju ekonomsku školu, ali u principu uvijek me nekako zanimala više tehnika nego ekonomija i dan danas zapravo se bavim kombinacijom i to je nekako oblikovalo moje daljnje obrazovanje. Od uvijek sam voljela automobile, tako da nakon mature je izbor pao na tehnički fakultet i upisala sam fakultet strojarstva i brodogradnje u Zagrebu. Zapravo sam krenula sa idejom na faks da ću raditi nešto vezano za automobile, ali tada nije bilo Rimca i sličnih firmi. Globalizacija je bila skroz na drugom nivou nego što je danas i zapravo nije postojala neka stvarna mogućnost bavljenja s automobilima, te sam se odlučila za jedan praktičniji smjer. A to je bio smjer termotehnika na procesno-energetskom smjeru i ticao se građevinstva i stvarnih sustava u zgradama. Tako da sam na tom smjeru se bavila već tijekom obrazovanja sustavima grijanja, hlađenja, klimatizacije, ventilacije, rashladne tehnike i kasnije sam se time nastavila baviti u praksi. I to se zapravo pokazalo kao vrlo zanimljiva, praktična branša u kojoj se može lijepo razviti i karijera. 2007. godine sam diplomirala, a počela sam raditi u firmi Daikin gdje i sada radim, čak i prije same diplome kao studentica. Ušla sam u posao kao mlada inženjerka željna znanja i pogotovo tehničkih znanja, tako da prvu godinu sam radila u tehničkoj podršci, ali sam brzo shvatila koliko me veseli kombinacija rada sa ljudima i tehnike. Pa sam se razvijala kroz projektno-prodajne i konzultantske usluge. Posebno mi je bila zanimljiva rashladna tehnika, kao jedna kompleksna, izazovna i zanimljiva grana klimatizacijske i industrije i u principu nije se puno ljudi s tim bavilo, ali i dalje je ostala ta želja da radim na cijelom kompleksnom dijelu HVAC industrije. Kasnije sam radila sa ključnim kupcima, takozvanim key accountima i zadnjih nekoliko godina koje sam radila u Hrvatskoj sam vodila svoj prodajni tim koji je bio specijaliziran za poslovne primjene za Hrvatsku i BiH. I tamo sam stvarno prvi put imala lidersku ulogu gdje sam stvarno počela uživati u razvoju ljudi i kreiranju timske energije. U Daikin Hrvatska imamo izvrsne kolege i stručnjake. Većina ljudi koji su radili moje vrijeme i dalje radi u Daikinu Hrvatska, a imala sam i sreće što sam imala odlične mentore i sustave edukacije u Daikinu koji je se bavio razvojem ljudi, ali i postavljanjem izazovnih targeta, ne samo prodajnih targeta, nego i osobnih, tako da ste jednostavno bili često izbačeni iz zone komfora, što zahtjevnim kupcima, što zahtjevima, tehničkim zahtjevima, ali isto zahtjevnim projektima na kojim smo radili. Tako da je to jednostavno utjecalo i na moj nekako mindset i na želju da se konstantno razvijam i to i dalje traje. Nakon 10 godina iskustva sam shvatila da bih htjela proširiti svoje znanje i eto tu se ponovno vraćam iz te svakodnevne tehnike rada s ljudima na jednu tu ekonomsku komponentu. Kada sam upisala Executive MBA program na Algebri i tema programa je bila digitalna transformacija, znači jedan oblik change managementa. Taj faks je donio isto novu perspektivu obrazovanja, zato što se organizira u suradnji sa američkom školom koja se zove Kelley School of Business i u principu osim od profesora puno sam naučila i od kolega koji su većinom dolazili iz IT industrije, koja je ovako jedna agilnija i modernija industrija od naše bila. Sada je i naša već napredovala u tom smjeru dosta. To mi je otvorilo potpuno novu perspektivu i promijenilo način razmišljanja. I nakon što sam završila fakultet i nakon 12 godina na tržištu, tada sam već bila 12 godina u Daikinu, sam dobila poziv od kolega u Beču da se preselim tu gdje sada živim i radim već skoro 7 godina. I moram priznati da sam na početku bila malo u šoku, iako sam već 12 godina radila u toj firmi, ali potpuno je drugo preseliti se iz svoje od države iz koje ste odrasli u jedno međunarodno okruženje, drugi jezik, druga kultura
i potpuno novi životni izazov, ne samo poslovni. No, relativno brzo sam se prilagodila. Ipak sam poznavala firmu, procese i mogla sam ponuditi znanje sa tržišta koje je proširilo ukupno znanje tima tu. Prvo sam tu radila u komercijalnom timu. Radila sam na koordinaciji ključnih kupaca, internacionalnih ključnih kupaca i razvijala sam neke projekte koje su podrazumijevale suradnju sa različitim odjelima, organizacijskim jedinicama i tržištima. Jedan od najdražih projekata mi je bio takozvani Loop by Daikin i to je bio projekt kružnog gospodarstva radnih tvari kojeg ćemo se mi kasnije dotići. I u principu to je prvi put da je jedan proizvođač organizirao prikupljanje, oporabu i ponovo korištenje radne tvari. I u principu tada sam isto primijetila i prihvatila koliko zapravo mi kao individualci imamo veliki i stvarni utjecaj na našu branšu ako se odvažimo i počnemo raditi neke nove stvari. Taj projekt je počeo prije jedno 6 godina i još uvijek je živ. Ne da je živ, nego se i dalje razvija. Neće ostati vjerovatno samo na temi radnih tvari, nego će se skupljati i ponovo koristiti i druge komponente, i to ne samo u industrijskoj proizvodnji. I u principu, što sam ponosna reći, neke linije naših proizvoda u tvornici u Belgiji se proizvode isključivo sa oporabljenim radnim tvarima. Što prikupljenim od strane nas kroz naš taj ekosistem, što dobavljenih od tvrtci koja se bavi sa tim poslom. U međuvremenu ima dosta firme koje se bavi tim poslom na tržištu. 2022. znači prije skoro 4 godine, sam preuzela vođenje strateške poslovne jedinice odgovorne za poslovni segment, takozvani SBU Commercial. I prije 2 godine sam preuzela novu poslovnu jedinicu koja se bavi direktnim pristupom tržištu, koja se zove SBU Total Solution. Eto, i sad radim na toj poziciji, surađujem sa kolegama i gradimo novi pristup tržištu. Evo sad ste nam već i ukratko predstavili Daikin, no možete nam detaljnije reći čime se točno bavi tvrtka Daikin? Pa Daikin je u principu firma, inženjerska firma, ajmo to tako reći. I već više od 100 godina postoji. Slavili smo 100 godina prije 1.5 godina u Zagrebu i općenito Daikin je slavio 100 godina internacionalno cijelu tu godinu. I u principu bavimo se ne samo proizvodnjom, već razvojem sustava za grijanje, hlađenje, ventilaciju i rasladnu tehniku i jedan poseban segment koji se zove transportna rasladna tehnika, znači transport refrigeration. Ali Daikin to ne radi samo na razini proizvoda, nego na razini kompletnih sustava. Znači Daikin je jedini proizvođač koji proizvodi sam sve ključne komponente sustava. Kompresore, radne tvari, elektroniku, kontrolu i u principu zato ti svi sustavi dobro funkcioniraju kao cjelina i to tehničari vole. Ne kupujemo komponente na tržištu, nego se u principu jako veliki dio posvećivanja razvoju sustava se radi sa razvojem komponenti. Daikin je firma koja dolazi iz Japana, ali je i snažno prisutna i lokalno. U Europi je prodajni segment organiziran kroz više regija. Centralna i istočna Europa je regija gdje ja radim i mi iz naše centrale u Beču pokrivamo 16 zemalja centralne i istočne Europe, što znači da radimo u različitim klimatskim i tehničkim uvjetima, ali i različitim kulturama. Uz to svaka velika država u Europi također ima predstavništvo, tako da Daikin je lokalno prisutan sa tehničkim i prodajnim timovima, dok ima 15 tvornica u Europi dodatno na ostale tvornice. Tehnološki, Daikin pokriva sve ključne segmente industrije, klimatizacije, ventilacije, grijanja i hlađenja. Znači, proizvodi se uređaj takozvani VRV, koji je naš patentirani proizvod, split sustavi, toplinske pumpe, odnosno dizalice topline, chilleri svih kapaciteta, komercijalna industrijska rasladna tehnika, transportno hlađenje, razvijaju se digitalna rješenja i servisne platforme. I uz to sve više Daikin ulaže u projekte održivosti, kao što sam spomenula Loop by Daikin, gdje se razvija kružno gospodarstvo. I u suštini Daikin je kompanija koja spaja japansku preciznost, europsku dinamiku i vrlo snažan inženjerski pristup. Zato je zanimljivo svima koji voli sustave
koji moraju raditi dugo, pouzdano i učinkovito. Kada govorimo o negativnom utjecaju zgrada na okoliš, ugrađene emisije čine velik udio ukupnih emisija stakleničkih plinova, gdje tehnički sustav isto imaju svoju neku ulogu. Možete li nam objasniti što Daikin poduzima kako bi smanjio utjecaj svojih proizvoda na okoliš? Pa radimo dosta na tu temu. Znači, kada pričamo o emisiji CO2, zapravo 80% emisija je vezano za korištenje sustava i zato je zapravo energetska učinkovitost ključan parametar. CO2 zbog isticanja radnih tvari u okoliš nastaje u slučaju od 18% emisije i dalje je to veliki postotak. Znači, najveći postotak dolazi iz korištenja, drugi veliki udio dolazi iz isticanja radnih tvari u okoliš i to je taj dio koji mi dotičemo sa kružnom ekonomijom. I to se može isto izbjeći i pravilnim rukovanjem, najviše se može izbjeći pravilnim rukovanjem i edukacijom ljudi odnosno stručnjaka kako postupati sa radnim tvarima. Manji utjecaj od nešto oko 2 i manje posto dolazi kroz transport i distribuciju i svega 1% kroz razvoj proizvoda i prodajne kanale. Znači, najviše možemo utjecati zapravo kroz korištenje i tu energetsku učinkovitost naših uređaja i tu mi najviše doprinosimo. Budući da u odnosu na plinsko grijanje dizalice topline štede i do 85% CO2 emisija. A plin je zapravo najbolje što fosilna goriva mogu pružiti u smjeru energetske učinkovitosti, što je ogroman doprinos. Dizalice topline su 4 do 5 puta, ovisno o ambijentu, učinkovitije od fosilnih izvora goriva i time štedimo energiju. A kad pričamo o dizalicama topline i nekim parametrima poput COP-a, oni su na nivou 4, što znači 4 i više. Znači 3/4 energije dolazi iz ambijenta i jedan ajmo reći, kilovat odnosno 1/4 se troši iz klasičnog izvora energije, a to je u slučaju dizalica topline električna energija. Kao proizvođač takvih vrlo učinkovitih dizalica topline mi omogućavamo brzu dekarbonizaciju grijanja i podržavamo smanjenje emisija u zgradama. Nedavno smo uložili u jednu od najvećih europskih tvornica dizalica topline u Poljskoj, gdje u principu osiguravamo kapacitete proizvodnje za naše europske potrebe i u principu samim time uz ulaganje u lokalnu europsku ekonomiju donosimo dizalice topline dodatno bliže tržištu. Time što mi proizvodimo svoje dizalice u Europi, mi poštujemo stroge kriterije koje propisuje zakonodavac i dokazujemo nekako da je ta europska proizvodnja konkurentna unatoč tome što postavljamo visoke standarde kvalitete proizvoda i usluga. Znači, uz visoke standardne kvalitete moguće je i da sve bude učinkovito i priuštivo. Mislite li da Daikin sa svojom proizvodnjom ispunjava zahtjeve zelene tranzicije i u kojem smjeru očekujete daljnje smanjenje utjecaja na okoliš? Pa u principu kad govorimo o zelenoj tranziciji, Daikin vrlo razmišlja o svojem utjecaju na okoliš i ne gledamo samo na uređaje koje prodajemo, nego na cijeli životni ciklus, od proizvodnje preko rada pa sve do zbrinjavanja radnih tvari. I zato smo se postavili visoki cilj. Sve tvornice koje imamo u Europi, ovih spomenutih 15, će najkasnije do 2030. biti CO2 neutralne. I to nije samo deklaracija, nego konkretan plan. Drugi dio priče, taj utjecaj na recikliranje radne tvari. Znači, nema bacanja. Sve što je u kontroli od strane nas, naših servisnih partnera i općenito direktnog servisa unutar naše tvrtke, mi se brinemo da se te sve radne tvari vraćaju kontrolirano u proces. Prije jedno 7-8 godina je Daikin uložio u izgradnju pogona za oporabu radnih tvari u Frankfurtu i tamo imamo mogućnost da oporabljujemo radne tvari i ponovno ih koristimo, iako dođu smiješane, ne moraju biti u savršenom stanju, doslovno od pomiješanih radnih tvari možemo proizvesti ponovno upotrebljive radne tvari u svojoj tvornici i na taj način zatvaramo krug što se tiče kružnog gospodarstva u praksi. I u principu dio koji spominjem da je vezano za radne tvari, mi radimo u suradnji sa našim partnerima. Znači, kroz projekte Loop by Daikin uključujemo instalatere, servisere,
partneri, ali samo tako možemo postići stvarni utjecaj na tržištu. Ono što je zanimljivo, Daikin omogućava dugoročno servisiranje i upgrade-ove sustava, znači stariji sustav koji je već pred kraj svoga korištenja sa određenim tipovima uređaja ili omogućavamo da se dio uređaja i dalje koristi ili sa servisnim paketima se može produžiti značajno rok trajanja i na taj način uz produženje roka malo odgodu investicije investitoru osiguravamo da se duže koristi uređaj, a to je najbolji utjecaj na okoliš, da ne bacamo nešto što se može još i koristiti. I u principu u budućnosti, kao i do sada, je snažan utjecaj i fokus na energetsku učinkovitost, nove generacije radnih tvari, prirodne radne tvari, digitalizaciju i širenje kružnog gospodarstva i u principu u svim dijelovima našeg poslovanja idemo u smjeru zelene tranzicije. Možete li nam malo detaljnije opisati vašu ulogu unutar Daikina, za što ste odgovorni i koje poslove obavljate? Sad, ova najnovija uloga. Radim od 2024. Na poziciji generalnog menadžera za stratešku poslovnu jedinicu Total Solution, gdje sam odgovorna za centralnu i istočnu Europu. U svojoj ulozi vodim internacionalni tim koji je pun iskusnih stručnjaka. Ja sam čak jedna od najmlađih kolega u tom timu. Zanimljivo je, tim je brz, kreativan i onako uvijek smo stavljeni pred nove izazove zato što radimo nešto novo. Naše područje odgovornosti je briga za ključne kupce u kompletnoj ponudi rješenja od klimatizacije, ventilacije, grijanja do rashladne tehnike, transportnog hlađenja, servisa i direktnog izvođenja. Znači to je neki novi segment koji smo počeli raditi sa osnivanjem te poslovne jedinice. I kod tog direktnog izvođenja mi osiguravamo isto projektiranje, znači da se selektira i da se projektira sustav koji je potreban investitoru, nabavljamo materijale sa tržišta dodatno na našu opremu, surađujemo sa partnerima i podizvođačima, znači mi vodimo projekte zajedno sa našim partnerima i podizvođačima i ideja je da bi investitor na kraju dobio kompletno rješenje od samog početka planiranja svog sustava i svoje investicije preko ugradnje i servisne podrške nakon ugradnje. Za cijeli proces smo mi odgovorni kao Daikin. I sva tržišta su direktno pokrivena i koordinirana sa investitorima u suradnji sa kolegama sa tržišta i u mom timu u centrali. Ukupno poslujemo u 16 zemalja, ali timove za Total Solution ponudu imamo u 7 podružnica. Hrvatska je jedna od tih podružnica. I ono što najviše volim je zapravo da kombiniramo tu operativu i strategiju i možemo vrlo konkretno utjecati na to kako izgleda budućnost sustava i našeg tržišta. Što vas je privuklo radu u ovom tehničkom području i što vas i dalje motivira? U tehničko područje. Znači, prvo su bili automobili, a onda malo realniji dio me privuklo ono što možete zamisliti, što počne kao ideja, skica, se može pretvoriti u stvaran sustav koji radi, štedi energiju i ljudima olakšava njihov život ili poslovni dio života, svakodnevnicu. I u principu taj trenutak kad vidiš rješenje koje si osmislila i da ono živi u praksi i da su korisnici zadovoljni, uvijek mi je bio snažan motivator. Nekad je bilo situacija da nije baš bilo onako kako je osmišljeno na početku, ali izazov je bilo onda riješiti taj problem sa kolegama i u principu ponovo vidjeti zadovoljstvo na licu investitora ili korisnika je bilo nešto što me uvijek motiviralo. A danas me uz tehnologiju najviše pokreću ljudi i njihov razvoj. U principu moj posao se najviše odnosi na razvoj ljudi i suradnju sa međunarodnim timovima i u principu to je nekako najveća vrijednost koja nastane u timu. Kad vidiš kako kolege rastu, preuzimaju odgovornost, razvijaju nove vještine je poseban nekako gušt vidjeti i njihovo zadovoljstvo na licu. Ono što me inspirira je isto rad na novim područjima poslovanja gdje nema gotovih rješenja, već ga mi kreiramo i svaki izazov je prilika za učenje i u tim situacijama najviše rastemo svi, i pojedinci, i tim, i organizacija. I nekako upravo taj spoj tehnike, timskog rada, razvoja ljudi, zajedničkog učenja je to što mi dalje motivira i
i inspirira. Jeste li se u nekom trenutku karijere trebali dokazivati zbog toga što radite kao žena u ovom sektoru? Naravno. Bilo je trenutaka na početku karijere kad je bilo skeptičnih, posebno među starijim projektantima, no pokazanim znanjem, pripremom i sigurnošću te su se barijere vrlo brzo otklonile. I u tehničkom sektoru ljudi najbrže reagiraju na kompetenciju kad vide da znaš što radiš, zapravo postaješ ravnopravan partner. S druge strane, ono što sam iskusila je da je biti žena u tehničkim zanimanjima, a pogotovo u prodaji, ponekad i prednost, zato što je kolegica relativno malo i lakše se zapamtimo i ostavimo dojam. A u principu i ta cijela mreža kontakata među kolegicama je dosta snažna, zato što relativno nas je malo i opet svi znamo sve. Dugoročno, ono što zaista radi razliku u poslu, bez obzira na spol i dob, je stalni razvoj i sposobnost prilagođavanja. I u principu to su po mom iskustvu ključne komponente nekog razvoja karijere i u principu, bez obzira što se na početku treba možda malo više dokazivati, kasnije se sve to nekako izbalansira. Kako vidite razinu edukacije o tehničkim sustavima u zgradama? Mislite li da je ona dovoljno razvijena za rad sa novim zahtjevima koje donosi zelena tranzicija ili ne? Teška tema, ali zbog toga što kod nas su tehnički sustavi u procesu obnove zgrada nekako stavljeni po strani dok ne uredimo sve drugo. Ministarstvo omogućava da se koristi mjere dekarbonizacije grijanja, ali često prosječan čovjek to stavlja za kraj. Nekako uvijek je stolarija ili izolacija prioritet ili saniranje krovišta. I u principu iskustvo pokazuje da ako se tehnički sustavi ne obnove na vrijeme zajedno sa svim ostalim, a ponekad i prije same fasade ako nije baš u jako lošem stanju, onda ostaju negdje između. Ili na kraju nema volje, ili su se ljudi jednostavno financijski iscrpili sa obnovom ostalih dijelova i nema novaca za izmjenu. A zapravo taj komfor koji se očekivao od cjelokupnog rješenja nije ostvaren. Često bude ili prevruće ili prehladno, nema ventilacije u kućama i slično. U drugim državama EU imaju specifične poticaje za promjenu fosilnih izvora. Znači postoje specifični poticaji za različite grane i u principu velika razlika je da je drugačiji omjer cijena kilovata električne energije i plina. Znači da bi se ostvario taj neki stvarni efekt, cijena kilovata struje bi trebala biti veća ili bar 2 puta veća od cijene kilovata plina. I tada bi nekako ekonomija, odnosno uštede i sufinancirale, riješile taj problem. Sufinanciranje ne bi trebalo biti potrebno u tolikoj mjeri jer bi se sustav brže otplatilo. I na taj način bi gospodarstvo postalo održivo jer bi se odmaknuli od uvozne fosilne energije i podržavali bi obnovljivu EU proizvodnju električne energije. Tako da ima tu još dosta posla. Tehnologija je tu, dizalice topline su tu, ali najbolje početi odmah. Evo i za kraj, gdje vidite sebe i industriju za 10 do 20 godina i šta bi poručili mladima, a pogotovo ženama koje razmišljaju o karijeri u ovom sektoru? Sebe za 10 ili 20 godina vidim i dalje u području koje spaja tehnologiju, ljude i razvoj novih poslovnih modela. Vjerujem da će se naša industrija snažno transformirati u tom segmentu kroz energetsku tranziciju, digitalizaciju, održivost, nove radne tvari, kako radimo, kako se grijemo, kako hladimo i kako upravljamo energijom u zgradama. Vjerujem da to upravljanje će biti ključ. Uz to se veže i upravljanje mrežama električne energije koje će isto biti vrlo, vrlo zahtjevan projekt izvan granice čak. Teme kojemu se mi sada bavimo, ali vrlo, vrlo povezano. I to će otvoriti puno novih područja rada, od naprednih toplinskih pumpi do digitalnih platformi i apsolutno kružnog gospodarstva, svega, ne samo radnih tvari. Sebe vidim u ulozi gdje mogu povezivati ljude i tehnologiju, razvijati timove, otvarati nova područja poslovanja i pomagati ljudima da rastu kroz izazove koje ova industrija donosi. Vjerujem da AI donosi mnoge prednosti
ubrzava način na kako radimo, ali taj ljudski faktor će teško biti izbačen. Tako da vjerujem da je tu dio gdje ću ja nastaviti doprinositi razvoju i tvrtke i općenito branše. A mladima, pogotovo kolegicama budućim i mladim ženama, bi poručila da se ne daju zastrašiti time što je naš sektor tehnički i što nas je još uvijek relativno malo, iako se situacija značajno poboljšala u zadnjih 10-20 godina. I upravo zato i postoji puno prostora za doprinos i prepoznatljivost. Ako kolegice zanima tehnologija, vole konkretne rezultate i rad s ljudima, ovo je industrija definitivno u kojoj možete izgraditi snažnu karijeru. I ključ je u znanju, znati, želji i spremnosti na stalno učenje, a sve ostalo će doći sa vremenom. Hvala vam puno na sudjelovanju, a sve slušatelje pozivamo da nas prate i dalje u sljedećim epizodama. Hvala vama.